Mislim da je naša potraga uzaludna. Na svakom odlagalištu naiđemo na isto. Samo hrpe smeća. Zar ljudi zaista ne vide što čine sebi i svojoj planeti? Siguran sam da ćemo naći barem poneki dobri primjer. Hajde, ne odustajmo tako lako. Nadam se da si u pravu, ali moram ti priznati, već sam se prilično umorila. Hajde, hajde! Pogledaj! Što? Nešto u daljini sjaji zlatnim sjajem. Požurimo! Ovaj je otok zaista poseban, izgleda kao da je od zlata. Možda je to upravo ono što tražimo. Imam dobar predosjećaj. Ovaj je otok po nečemu zaista poseban. Pogledaj koliko spremnika, svaki različite boje. To je upravo ono što smo tražili. Ovdje ljudi razvrstavaju otpad kako bi se mogao ponovno iskoristiti. Vidiš da sam bio u pravu. Pogledaj, ovdje piše papir, karton. U ovaj se spremnik odlažu sve vrste papira. Knjige, bilježnice, novine, katalozi i kartonska ambalaža. Ne zaboravite, kutije prije bacanja treba spljoštiti. U žuti se spremnik odlažu plastične boce, čepovi, vrećice, konzove i limunke i sl. U spremnik biootpad odlažu se ostaci kuhane hrane, voće, povrće, grane, lišće, te ostale stvari od kojih možemo prirodnim putem proizvesti najkvalitetniji humus. To će našim otočanima dobro doći za uređenje svojih okućnica u proljeće. Spremnik za staklo. Ovdje se može odložiti sva staklena ambalaža, staklenke, staklene boce i slično. Ovo je zaista zanimljivo. Voljela bih posjetiti njihovo odlagalište otpada. Sigurna sam da bismo i tamo mnogo naučili. To ćemo morati pustiti za sljedeći posjet ovom zlatnom otoku. Na nama je sada da što više ljudi čuje za ovaj primjer. Pa možda i naši sugrađani krenu njihovim stopama.